Savez baptističkih crkava u Republici Hrvatskoj započeo je svoje humanitarno djelovanje još za vrijeme Domovinskog rata. Čim se ukazala prva potreba za djelovanjem, za pomaganjem prognanicima, a kasnije izbjeglicama, Savez baptističkih crkava se uključio i to na jedan vrlo praktičan način. Najprije smo pomagali ljudima koji su ostali bez svega, koji su došli s vrećicama u dijelove Hrvatske koji su bili slobodni. Prognanicima smo pomagali na različite načine, kako u hrani, tako u odjeći. Kasnije, kada su se počeli vraćati svojim domovima, kada su se stvorili uvjeti za povratak, bili smo uz naše prognanike dok su obnavljali svoje domove, pomagali smo im u namještaju, kućanskim aparatima, tako da smo u tim ratnim godinama jako puno bili angažirani, kako sa prognanicima, tako i sa izbjeglicama koji su nam došli iz Bosne i Hercegovine. Pokušali smo različitim projektima pomoći ljudima koji su bili traumatizirani. Tako da smo mnoge skupine ljudi iz ratom pogođenih gradova, sela pokušali poslati na odmor u naša odmarališta na Jadranu, gdje su ljudi mogli provesti tjedan dana ili 2 tjedna, gdje su se mogli odmoriti, gdje se s njima radilo na antitraumi. Na taj način smo pomogli ljudima u njihovoj integraciji i na neki način da prorade sve one traume koje su prošli u ratu. Socijalni projekti su ono što nas je zanimalo kada je prošla potreba za onom humanitarnom pomoći koju smo dijelili nakon rata. Nažalost, sve više ljudi je ostajalo bez posla, sve više firmi je propadalo, netko se trebao baviti tim ljudima, tako da je kroz sljedeći period od nekih 10-ak godina to bio naš angažman. Nažalost, kada su se pojavile ove katastrofe prirodne u zadnje vrijeme u Hrvatskoj, kao što su poplave, bilo nam je to ponovno izazov. Uključili smo se u pomaganje ljudima koji su stradali od poplava, kako u Međimurju prije nekoliko godina, tako u prostoru oko Karlovca. Grad na 4 rijeke, naravno, za vrijeme poplava bio posebno pogođen i prije 2 godine kada su nas zadesile katastrofalne poplave u Posavini, također smo bili tamo uz ljude koji su stradali, bilo da smo im pomagali u hrani ili u namještaju, bilo da smo im pomagali u podjeli kućanskih aparata, pa sve do krize koja je zadesila čitavu Europu kada nas je zapljusnuo val izbjeglica. S dolaskom izbjeglica pojavilo se nešto što nikada prije nismo imali ovdje u Hrvatskoj, a to je da na dnevnoj bazi dolaze deseci tisuća ljudi koje je trebalo zbrinuti. Savez baptističkih crkava je bio prisutan u ovoj izbjegličkoj krizi od prvih dana, još od vremena onih ljudi koji su prelazili zelenu granicu iz Srbije, koji su ulazili na nekoliko mjesta i koji su većinom završavali u Tovarniku na kolodvoru. To je bio početak našeg djelovanja, gdje smo prvim bocama vode uspjeli pomoći ljudima koji su pješačili satima po suncu i na taj način smo se uključili u tu krizu. Kada smo se malo sabrali, kada smo malo zbili redove, izbjeglice su već bile smještene u izbjegličkom tranzitnom centru u Opatovcu, tako da smo od prvih dana radili sa mnogim drugim humanitarnim organizacijama kao partneri naše vlade zajedno sa policijom i vojskom na zbrinjavanju izbjeglica. Kao što smo u Opatovcu
pratili izbjeglice, također smo bili s njima i uz njih u Slavonskom Brodu kada se otvorio tranzitni kamp u Slavonskom Brodu. Sve to vrijeme imali smo veliku podršku od naših prijatelja izvana, a ono što smo na početku mogli napraviti je to da animiramo i da pokrenemo naše ljude u našim crkvama u Hrvatskoj koji su nesebično dali ono što su imali pri ruci, ono što je bilo bitno, ono što je bilo važno, dali su sebe, dali su hranu, dali su vodu. Kroz 7 mjeseci koliko je trajala izbjeglička kriza u Hrvatskoj, imali oko 160-170 volontera iz preko 20 zemalja svijeta i to je nešto što je svjedočanstvo koje smo mogli pokazati kako pred našim vlastima, tako našim crkvama, tako i izbjeglicama kojima smo služili. Kada je balkanska ruta zatvorena, osjetili smo potrebu uključiti se tamo gdje je potreba ostala, gdje je potreba velika, a to je u Grčkoj, pa smo pokušali kroz nekoliko projekata poslati timove volontera koji će posjetiti ili koji su već posjetili Grčku, koji su radili u kampovima gdje je nekako najteže, to su kampovi u Idomeni gdje ima neki 12 tisuća ljudi i u drugim kampovima koji su možda malo bolje organizirani. Evo nas, nalazimo se u kampu Idomeni koji je na granici Makedonije i Grčke. To je jedan od kampova u cijeloj Grčkoj koji zapravo je u punom svom kapacitetu premašio broj od onog što šatori i što se ovdje ljudi mogu zapravo smjestiti. Neki su ovdje već 2, 3, 4 mjeseca. Mislim, vidjeli smo da se nekoliko djece rodilo ovdje, dakle vidjeli smo djeca koje su 10 dana stara, a žive u uvjetima nehumanim. Žive u blatu, žive u smeću, nemaju hranu, kupaju se u nekoj tu vodi, bajeru, što god nađu. To je ono što je najstrašnije za gledati, mala djeca koje nemaju njegu kako bi trebala. Mislim da je to ono najgore. Leže na zemlji, po nekim krpama. Evo, to su one slike koje su meni ostale najupečatljivije. Tu sam već 5-6 dana u Idomeni i fascinirala me cijela situacija od kampa, kako se ljudi tu skupili i organizirali. Samo njihovo gostoprimstvo je nekako i ljubaznost me očarala i nekako mi vrati osmijeh na lice, jer za malu pomoć ili mali osmijeh dobijamo duplo više natrag. Humanitarni rad je dosta težak, ne možemo svima pomoći, ne možemo svima dati sve što je potrebno, ali dajemo koliko je do nas i koliko možemo. Potrebe su velike, trebamo dosta higijeni, različitih stvari, ne znam, vlažnih maramica, uložaka za žene, pelena za bebe, šampona, hrane, obuće. To je sve što nekako je teško nabaviti, ali želimo dati sve od nas, svu našu snagu da to nabavimo i da pribavimo. Osim fizičkih potreba, oni imaju i druge potrebe. Imaju potrebe za ljudskim suosjećanjem. Imaju potrebe da ih neko razumije. Djeca su jako isto umorna. Ta djeca žive u nehumanim uvjetima. Ali svakako moram napomenuti da ta djeca, iako je jako teško i suočavaju se sa jako teškim situacijama, oni imaju sreću, oni imaju osmijeh na licu. Osobno osjetila se velika tuga, znači prije svega tuga jedna i jedan osjećaj bespomoćnosti, jer čovjek jedan ili organizacija jedna nije toliko u mogućnosti da pomogne ovolikoj masi ljudi. Moji roditelji su iz Sirije i zato nekako osjećam dublje za njih. Kada pričam s ljudima, oni mi se više otvaraju jer osjete kao da sam njihova. I pričaju mi svoje najtragičnije priče, tragično što im se događa, jednostavno sve najlošije.
Ova situacija u meni budi velike emocije i veliku brižnju za ove ljude. Potrebu da im pomognem onoliko koliko njima treba i kako bi oni bili zadovoljni, kako bi bili sretni, kako bi izmamio osmijeh na njihovom licu. Sretna sam jedino kada dođemo do djece, kada pričamo s njima, kada im damo malo kontakta, malo ljubavi. Ali ono što me se dojmilo jako je reakcija djece. Kad vidim da se nama obraduju čak i kad ne dajemo im ništa, kada se obraduju, kada poželimo se s njima igrati, kada nas grle, kada nam poklone cvijeće, to je nešto, ja mislim, da se ne može mjeriti novcem. Kad se vidi ta iskra neka u dječjem oku, onda mi tu vidimo da vrijedi raditi. Evo sada, prije nekoliko sati, dvije djevojčice su mi prišle i igrali smo školicu. Iako se apsolutno ništa ne razumijemo i samo znamo reći, ja znam reći hello, one znaju reći hi i to je sve što znamo, ali smo igrali školicu i naučili smo igrati neke igrice koje ja znam svog djetinjstva, one su mene naučile svoje igrice, tako da sreća drugih ljudi mene čini zapravo sretnijim. Ono čega se plašimo jeste da, i to smo danas svjedoci bili kad smo dijelili i distribuirali hranu i potrepštine, uvidjeli smo da zapravo naši kapaciteti su ograničeni i da su potrebe iznad naših mogućnosti koje možemo pružiti i onda uvijek većina jedna velika ostane bez komada kruha i malo mlijeka. Naša vizija u budućnosti je nastaviti raditi u Idomeni, uključiti se u rad sa drugim organizacijama, u suradnji skupa sa njima i sa grčkim vlastima. Želimo i dalje da pomažemo i želimo vidjeti šta je potreba ovih ljudi, da budemo tu za njih i da im pokažemo što više ljubavi imamo za njih. Mi želimo biti tu, da njihov osmijeh napravimo još veći, da njihove potrebe i njihov život barem malo napravimo lakšim dok su ovdje. Ono što me čini sretnim kad sam ovdje je zapravo to malo koliko mogu da doprinosimo i da pomažemo tim ljudima, da zaista ti ljudi iz te patnje kad dobiju jednu bananu ili jednu voćku ili čokoladu vrate osmijeh na svoje lice i uživaju zapravo u tom osmijehu i u toj zahvalnosti. Kad vidim zahvalnost za ono malo što im damo, to me zaista čini sretnim i radosnim. Sada se naš projekt pomaganja izbjeglica odvija u dva smjera. Jedan je pomoć u kampovima, u izbjegličkim kampovima u Grčkoj, a drugi smjer je pomoć azilantima koji sada su u našoj domovini i koji žele na neki način započeti novi život u Republici Hrvatskoj. Tako da u Zagrebu i u Kutini formiramo timove koji će pomagati tim ljudima u učenju jezika, kulture i u pomaganju na različite načine. Zašto to činimo? Zašto smo se angažirali u pomaganju tolikih ljudi? Odgovor je vrlo jednostavan. Ima jedna rečenica u Bibliji koja kaže da vam ne dosadi činiti dobro. A činiti dobro je upravo ono što želimo raditi, želimo pomoći drugima, pomoći onima koji su u nevolji, u potrebi, kojima je potrebna topla riječ, kojima je potrebna bilo kakva konkretna pomoć, a mi to možemo učiniti. I iz tog razloga mi smo se uključili u ovaj projekt i želimo na jedan način pokazati ljudima koji su u potrazi za boljim životom, za novim domom, da su dobrodošli i da su kao stranci, kao pridošlice dobrodošli u našoj zemlji. To nas sve potiče i Isusove riječi koje je rekao: kada ste me vidjeli kao stranca, a pomogli ste mi, i mi u svakom strancu prepoznamo priliku i mogućnost da služimo i da pomognemo ljudima u nevolji. To je ono što je misija i svrha svake kršćanske crkve, svakog kršćanina, da pokaže tu konkretnu ljubav konkretnom čovjeku na jedan bezuvjetan način, na isti način na koji Bog voli svakoga od nas i ne uvjetuje našu ljubav ničime, već samo time da ono što On nama nudi da prihvatimo kao njegov dar.